napisao jedan tekst, pa potpisat ćemo svi ispod dole potpis, pa da vidimo je li to taj tekst. U ime Allaha milostivog samilostivog, mi, Allahovi robovi, našem prvom predsjedniku Bosni i Hercegovine i počasnom komandantu serije muslimanske viteške oslobodilačke brigade, učimo Fatihu i obećavamo da izdati ne znamo i da ćemo uvijek ostati isti. Da vam Allah Đelešanu podari lijepi džennet, a nama snagu i jedinstvo. Alija Sokole, sedma je uz tebe. Ako ne potpisuju u dvije kune. Ču da ispod tebe ili ću ispod njega? Tu. Moje šta ćeš, mi smo zajedno bili s tamo. Znači vidite tamo kako malo. Grilo? Ne mora smijati kad se kukaj sam čao. Ovo ti je šef kabineta i on mora imati svoj posljednog. Reci mi, Nihade, kako sam dobio ovo napređenje? Šerif, koliko si imao godina na ovom snimku? Kojim je povodom bilo ovaj susret sa predsjednikom? Ratne linije Šaričko-Tesičkog ratišta. Godina? 94. A jedan danas... Isto kraj bi bio na početku, ne bi bio na kraju. A znaš kako hođe reći?